Dobar dan, dragi gledatelji. Gledate Zagorske vijesti, a s vama je Maja Šimić. U specijalno izdanje Zagorskih vijesti. Evo, možete se predstaviti našim gledateljima. Pa ja sam direktor gradske plinare Krapina, Zoran Smojić. Možete nam za početak reći koliko je po vašem mišljenju situacija s nedostatkom plina u Hrvatskoj ozbiljna? Pa u ovom momentu je dosta ozbiljna. Međutim, INA i Vlada Republike Hrvatske uspjeli su dobiti dostatne količine plina u ovom momentu. Znači, negdje cirka oko 70.000 kubika plina ulazi u ovom momentu u Hrvatsku. Znači, nešto iz sjevernog dijela, nešto iz južnog dijela. I u ovom momentu bi određenim mjerima koje je vlada donesla, znači uredbama 5. i 6. stupnja, isključivanjem velikih potrošača, bilo bi dovoljno za kućanstva za početak sutra škole i za domove zdravlja. U kakvoj poziciji je Krapinsko-zagorska županija? Pa Krapinsko-zagorska županija u istoj poziciji kao i cijela Hrvatska. Znači ništa bolje, niti ništa lošije. Plinacro je naš dobavljač svim distributerima, ima nas 37 u zemlji. I svi smo zapravo u istom lancu i na istom mjestu. Isto se moramo ponašati. Najavljena su iskapčenja plina dužnicima zbog plinske krize. Hoće li takva politika biti primjenjivana u našoj županiji? Pa zapravo ne samo zbog plinske krize. Znamo da se plin se mora plaćati. Plin je energent koji je u ovom momentu i jedan od najjeftinijih bez obzira na poskupljenja koja su bila u ovom momentu. I svi dužnici moraju znati da svoje obaveze moraju izvršavati u redu. Nije samo zbog toga došlo do te krize ili da će ta kriza biti veća. Znamo da je kriza nešto dalje od nas, gdje nismo u mogućnosti niti odlučivati o njoj. To je spor između Rusije i Ukrajine i čekamo da zapravo sve to polako krene. Nakon postignuća dogovora između Ukrajine i Rusije, koliko je vremena potrebno da plin stigne do Hrvatske? Pa negdje između 36 do 40 sati da se ustabili sistem, s time da smo mi jedna od zemalja u ovoj regiji koja nije ostala definitivno bez plina, znači naše cijevi su pune i u tom momentu mi imamo dosta veliku prednost zbog toga što određeni pritisak je u cijevima, da sad tehnički ne objašnjavam, znači vrlo je kratak rok da bi se ponovo uspostavio kompletan sistem, ono što je bilo prije 10 dana. Mnogi političari naglašavaju kako bi Hrvatska trebala biti samodovoljna, to jest opskrbljivati se plinom iz svojih ležišta. Je li to uopće moguće? Koliko plina ima Hrvatska? Pa ono što ja znam i ono što slušamo po seminarima, teško je da mi možemo biti sami sa plinom. Ono što imamo u Jadranu i ono što imamo u našim rezervama i vađenjima, ali to je zapravo više pitanje za INA-u i za stručnjake koji na tome rade, ali ono što mi znamo, mislim da nismo dovoljni, da imamo dovoljne količine plina samo za sebe. Kao što znamo, cijena plina porasla je za 17,4%. Je li to konačan rast cijene ili će cijena u nagledno vrijeme i dalje rasti? Pa cijena plina je porasla različito od distributera i u ovom momentu mislim da je to, reklo bi se, ono konačan rast. Međutim, cijena plina je u Europi i u svijetu je drugačija nego ovdje kod nas. Ovdje ipak vlada Republike Hrvatske odlučuje o visinama cijena i uvijek je tu cijenu plina držala, pa i prema zakonu ona još i prema Zakonu o tržištu plina još jedno 5 godina će ona odlučivati o cijenama plina u Hrvatskoj. Ima li Krapinsko-zagorska županija kakve rezerve plina? Pa Krapinsko-zagorska županija nema rezerve plina, ona zapravo ima plina isto kao i cijela Hrvatska, ovisimo o Plinacrou i znači moramo se ponašati prema njihovim uredbama. Sad je uredba na snazi 5 i 6, opskrbe plinom. Očekujemo, ja kao direktor gradske plinare očekujem da neće biti 7. stupnja i da će se to sve postepeno svest u određene granice i vjerujem da će se tokom noći ili tokom sutrašnjeg dana da će se otvoriti ventil u Rusiji i da će plin krenuti prema Europi. Evo i možete za kraj poručiti nešto građanima jer vjerojatno su ipak u strahu zbog najava iz medija. Pa građani u ovom momentu ne trebaju biti u strahu, znači za kućanstva, za domove zdravlja, za vrtiće i sutra za početak školske godine plina ima u dovoljnim količinama. Međutim, ono što mogu reći to je da zamolim građanstvo na uštedu. Svaki stupanj znači ušteda u kući, svaki otvoreni ili zatvoreni prozor znači neku uštedu u toj kući. Moramo čuvati energiju, energija je sve skuplja u ovom momentu i na taj način bi zapravo građanima poručio da ih jednostavno molim da se u ovih 10 dana, što je rekao i direktor INA-e da imamo plina za 20 dana, da ipak stave svoje prozore, da ih zatvore, da smanje stupanj 2 i na taj način ćemo sačuvati plin da ga imamo što duže. Hvala vam što ste gostovali u našem izdanju specijalnih vijesti. Hvala i vama.